U vijestima u pola sedam pogledajte. Koje će mjere u Crnoj Gori prve biti ukinute? Kako ćemo u buduće ići kod frizera, a pod kojim uslovima bi mogli raditi kafići i restorani? Nastavlja se oprezno popuštanje mjere i u svijetu, dok u regionu pada broj novih slučajeva koronavirusa. Više o svemu u pola sedam.